Zahvaljujem, Isus i Marija. Evo, danas organiziramo u organizaciji inicijative 40 dana za život svečani pokornički križni put za nerođenu djecu, kojom ćemo se prisjetiti sve nerođene djece koja su svoj život izgubila u postupku pobačaja. Od ozakonjenja pobačaja u Republici Hrvatskoj izgubi preko 850.000 nerođene djece i ubijeno pobačajem. Pa evo, danas želimo se zajedno okupiti i moliti kao zadovoljštinu za grijehe pobačaja i prisjetiti se svakog tako izgubljenog života. Evo, pozdravljamo sve gledatelje koji nas prate i sve molitelje koji će uz nas hodati. Organiziramo ovaj križni put kroz grad Šibenik sa željom da posvjestimo malo javnosti, onima koji su kod kuće, koji će nas sresti na ulici, o važnosti ljudskoga života. Mi se zapravo kroz naše inicijative i molitvene zajednice borimo za pravo svakog čovjeka na život, počevši od začeća. U tom borbi za život, zapravo borbi za rođenje djeteta, uključena je borba za ženska prava, borba za muška prava, dječja prava, sva prava počinju sa rođenjem. Pa evo, molimo Boga i tražimo podršku svojih sugrađana i političkih elita da podrže izmjene i zakona u kojem će dopustiti da se svako dijete rodi i biti potpora mladim obiteljima da mogu uzdržavati to dijete koje se rodi. Svome puku suđuju na fizičku smrt, no besmrtna duša, ne samo smrtno tijelo. Hvala i uvijek je kova, amen. Miluj nam se, Gospodin. Hvala ne si nas reprofeta, ne nam budu u srcu. Ah, ti mirno tisno. Posle smrti početku, tako i sada i valza, i u vijeke vijekova. Amin. Miluj nam se, Gospodin.